Zrakoplovom EasyJeta iz Madrida je u Dubrovačku zračnu luku sletjela milijunta putnica. Španjolka Belen bila je vidno iznenađena. Naravno, jako sam sretna i uzbuđena što sam ja milijunta putnica. Kad sam izašla iz zrakoplova, mislila sam da se netko šali sa mnom. U zračnoj luci dočekana je s cvijećem i šampanjcem. U Dubrovniku sam prvi put i tu sam s prijateljicama. Nakon toga idem u Split. Jako sam sretna. Belen je dobila povratnu zrakoplovnu kartu po izboru unutar Europe, 3 noćenja u Dubrovniku za 2 osobe, tretman po izboru u wellness centru i večeru za 2 u jednom dubrovačkom restoranu. A sretni su i u zračnoj luci jer je milijunta putnica ove godine stigla 10 dana ranije nego prošle godine. Pa nedvojbeno je da smo mi evo do sada imali najzaposleniji lipanj i najzaposleniji srpanj. Ukoliko je mjesec kolovoza prema svemu sudeći će biti i jači nego lani, mi se zaista ozbiljno približavamo onome svevremenskom rekordu iz 1987. i 1.470.000 putnika. Evo ja se duboko nadam, vjerujem da ga možda možemo i dostići već ove sezone. Dubrovačka zračna luka tako i ove godine bilježi sjajne rezultate u turističkim dolascima. Izgleda da bi to trebali pratiti i rekordni financijski rezultati.